sve vas skupa pozdravljam. Pozdravljam također predsjednika Vrhovnog suda gospodina Cesu, uvaženog gradonačelnika gospodina Burića, uvaženog župana gospodina Pauka, županijsku državnu odvjetnicu gospođu Pavlović, općinsku državnu odvjetnicu gospođu Dogan, sve goste, moje suradnike. Dakle, evo, danas ovdje otvaramo ovu zgradu, odnosno potkrovlje zgrade Županijskog suda u kojem se nalaze više pravosudnih tijela. Ovo je rezultat dvogodišnjeg rada na ovoj zgradi koja predstavlja kulturno dobro 19. stoljeća. Vrijednost investicije je 20 milijuna kuna. Veći dio investicije je osiguralo Ministarstvo pravosuđa i uprave, 2,5 milijuna kuna je osigurao grad Šibenik i evo koristim priliku da se i zahvalim gradonačelniku Željku Buriću što je prepoznao značaj ove investicije. Dakle, ovom investicijom dobivamo ovdje u gradu Šibeniku 1300 kvadrata novog prostora za rad.